Poštovani gledatelji, dobar dan u još jednoj emisiji Nedjeljom u 2. Danas nisam stavio kravatu, ne zato što ne poštujem gosta, nego već 20 godina otprilike tako radim. Ako gost ima kravatu, imam i ja. A danas je s nama Tomislav Tomašević, zastupnik platforme Zagreb je naš, koji nije donio kravatu. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i vama i pozdrav svima koji nas gledaju, unatoč ovom lijepom danu. I vama, naravno, sve čestitke na 20 sezona emisije. Hvala lijepo. Fini broj. Da. Kakvi ste s kravatama kad smo već kod toga? Pa nekako ih izbjegavam. Baš, ne volim ih baš, iako je to neki hrvatski brend, ali ako treba nekakva službena prilika, onda je stavim. Ali za Nedjeljom u 2 čini mi se da dosta gostiju ne nosi kravatu, tako da čini se ležerniji stil, puno primjereniji. Može. Pozvao sam vas u emisiju zato jer su teme o kojima ćemo razgovarati aktualne. Povod nekakav, ali nećemo uvodno o njemu, jest činjenica da gradski urbanistički plan nije prošao. Urbanistički plan nije prošao u gradu Zagrebu. Međutim, zanimljiva je stvar da vi već neko vrijeme, koji ste vrlo aktivni u gradskoj skupštini, ističete svoju kandidaturu za gradonačelnika Zagreba, odnosno ambiciju da se kandidirate za zagrebačkog gradonačelnika. Ima i tu još njih koji su rekli otprilike možda da bi, ako bi, Anka Mrak-Taritaš, Renato Petek i tako dalje. Gordon Maras. Tako je. Bili ste i na prošlim izborima, manje se to već ljudi sjećaju. Ta ambicija i dalje je trajna, postojana. Zašto? Kako? Pa sada je ambicija više nije biti kandidat za gradonačelnika, nego je ambicija biti gradonačelnik. Na zadnjim izborima je to ipak više bilo da uđe lista u skupštinu, nije tu bilo nekih realnih šansi da postane gradonačelnik. Ali sada mislim da se više i više imam tih šansi i doista... Pa mislim da Zagrebu stvarno treba... da Zagreb treba ući u 21. stoljeće. Znači, mislim da smo mi i dalje u 20. stoljeću. Da mislim da 20 godina kasnimo, primjerice 20 godina nismo jedan metar tramvajske pruge izgradili. 20 godina nismo riješili odlagalište Jakuševec. Znači, neke osnovne stvari koje sve evropske metropole, evo recimo 20 godina imamo tu zabranu izgradnje novih javnih garaža u centru grada kako bi maknuli te automobile iz centra grada što više, znači što više stimulirali javni prijevoz, biciklističke staze. Sve evropske metropole rade tu stvar, mi radimo na neki način suprotno. Sad ste mi dali analogiju na državnoj razini. Kad govorite nije izgrađen metar tramvajske pruge, pa koliko znam, nije izgrađen ni metar kilometara. Tako je, da. Pa upravo, zapravo tu ste u krivo, jer je baš prije mjesec dana, prvi puta, nakon čini mi se više od 60 godina, izgrađena jednih, ja mislim da je 7-8 kilometara, samo jedan spoj. Radi se od ovih 20 godina o kojima pričate. Da, evo sad se neke velike investicije najavljuju na ovom sjevernom koridoru. Međutim, možemo i o tome. Što se tiče željezničkih pruga, mislim da u Hrvatskoj u zadnjih 20 godina smo se više fokusirali na gradnju cesta, prije svega autocesta. Znamo onda i kako smo ih gradili. Dva puta farbali tunele, koliko su one koštale na kraju i tako dalje. Međutim, u odnosu na druge zemlje, mi stvarno smo potpuno zapostavili željezničku infrastrukturu. Ona je sada puno gora nego što je bila prije 30-40 godina. Znači, danas vlakovi moraju voziti sporije, samo zato što je ta pruga jednostavno... Mi čak nismo, ne da nismo modernizirali pruge, ne da imamo među najmanje elektrificiranih pruga u cijeloj Europskoj uniji, najmanje dvokolosječnih pruga i tako dalje, nego smo čak nismo ni održavali ono što smo trebali. I onda su nam pruge bile sve u lošem i lošem stanju i sad ti vlakovi ne mogu voziti na dobrom dijelu pruga više od 50 km na sat. Zanimljivo je kako mi o brzini od 120 km na prugama razmišljamo kao nekom science fictionu. Pa sve iznad 200 km na sat su te željeznice velikih brzina, a kod nas, kažem, na dobrom dijelu pruga ne smije se više od 50 km na sat. Kad govorite o ovim državnim temama, znači li to da imate ambiciju da se kandidirate i na parlamentarnim izborima? Apsolutno. Da? Da, mislim, Zagreb je naša platforma u Zagrebu. Osnovali smo se samo 3 mjeseca prije izbora i postigli smo, ja bih rekao, dobar rezultat. To je bilo iznenađenje lokalnih izbora za mnoge komentatore u cijeloj Hrvatskoj. Da platforma koja se osnovala prije samo 3 mjeseca, bez nekih velikih resursa, isključivo volonterskim radom, stotina aktivista i volontera, pređe prag u svoje 4 mandata u toj koaliciji, znači kao Lijevi blok sa Novom ljevicom za grad, Radničkom frontom i Orahom.
I ne samo to, nego smo obećali da jedno kad uđemo u gradsku skupštinu, da više ništa neće biti isto u gradskoj skupštini. I to se i dogodilo. Znači, dinamika se totalno promijenila. Vi sada imate sjednice skupštine koje znaju trajati i 4 dana jer raspravljamo o svakoj točki. Sve nam je bitno, sve muljaže gradske uprave pokušavamo razotkriti, dajemo stalno alternativne prijedloge za rješenje različitih problema i to više, to nije ni blizu slično kako je to izgledalo u prošlom mandatu. Naravno da razgovaramo u emisiji o ovim temama o kojima pričate. Međutim, ajde da zatvorimo ovo pitanje koje sam vam postavio kandidature na parlamentarnim izborima. Na parlamentarnim izborima osnovali smo političku platformu Možemo. Mm-hmm. Znači, neki od nas koji se žele baviti i nacionalnom politikom su iz Zagreba naš ušli i u platformu Možemo, zajedno još sa drugim aktivistima, stručnjacima iz cijele Hrvatske, posebice, znači, recimo, ljudi koji su tamo aktivni u Dubrovniku, zastupljeni su neki od njih u nezavisnoj listi Srđe grad, pa ljudi neki iz Pule, iz Rijeke, iz Karlovca. Tako da želimo zapravo spojiti tu borbenost koju smo većina nas dokazali kroz aktivizam, kroz borbu za opće dobro, kroz borbu za javni interes, sa znanjem koje imamo u različitim temama i tu borbenost i znanje smatramo da je to, nešto što treba i Hrvatskom saboru, a ne samo Skupštini grada Zagreba. To sam htio reći. Mislite da ćete uspjeti i na državnoj razini, da ćete uspjeti izaći u svim izbornim jedinicama? Izaći ćemo sigurno u svim izbornim jedinicama, međutim, ne vjerujem da ćemo baš preći prag u svim izbornim jedinicama, ali sigurno u ove 4 izborne jedinice koje čine grad Zagreb, u Istri, Primorju, u Dalmaciji, to će nam sigurno biti glavni fokus. I tu imamo, znači, ljude koji, kažem, su prepoznati u svojoj lokalnim zajednicama, koji imaju neku povijest više od 10 godina bavljenjem aktivizmom za opće dobro. Mm-hmm. Vidi se da ih niko nije uspio nikad kupiti, imaju konkretna znanja, to su visoko obrazovani ljudi za različita teme od stanovanja, kulture, zaštite okoliša, klimatskih promjena, ekonomije. Je li tako, na neki način, tako i most nastao? Pa na neki način, objedinjujući ljude iz lokalnih sredina koji nešto znače i stvarajući jedan zajednički front, pa su na taj način ušli u savjet. Pa dobro, na neki način tu postoje određene sličnosti, ali ja ne bih to baš uspoređivao, prije svega zato što je MOST skrivao neku svoju ideologiju koja se onda na kraju pokazala ipak kao desna. Vi je ne skrivate? Mi je ne skrivamo. Znači, mi smo zeleno-lijeva zapravo politička platforma i kao Možemo i kao Zagreb je naš. Zagreb je naš je, još tu ima i taj municipalizam, znači smatra da se puno toga treba rješavati na razini gradova, da treba uključiti građane u demokratske procese, da se o što većem broju odluka treba zapravo demokratski odlučivati. Od proračuna, primjerice, jedne gradske četvrti, pa do nekih bitnih odluka koje se treba odlučivati na referendumu. Mi u gradu Zagrebu nismo imali referendum zapravo od nezavisnosti Hrvatske. Joj, kad sad spominjate referendum, imali kakve šanse da podržite referendum o mogućem opozivu gradonačelnika Bandića koji predlaže SDP? Koliko je to pametno uopće raditi kad su tako otegotne okolnosti za opoziv gradonačelnika? Ko ne zna, vi biste trebali u prvom mahu skupiti negdje oko 140.000 potpisa. 140.000 potpisa. U 15 dana. Tako, u 15 dana. I to na javnim površinama, na štandovima, gdje je gradonačelnik Zagreba daje dozvolu da postavimo te štandove, a skupljamo potpise za njegov opoziv. Tako je. To se nikad nije desilo u Hrvatskoj. Nijedan gradonačelnik nije opozvan na taj način. Mm. Hoćete li podržati SDP-u inicijativu? Znači, SDP-u je lako napucati tu loptu i očekivati da cijela oporba trči za njima bez glave. Međutim, ono što je neka moja odgovornost prema biračima i ono što je odgovornost cijele oporbe je da ta lopta završi u golu. Mm. Ako vidimo da ta lopta ne može završiti u golu, onda će to biti autogol. I zato... Čini li vam se iz ove pozicije da je to autogol? Pa ne bi to još rekao, zato što još uvijek gledamo ko ima kakve resurse, šta možemo staviti na hrpu. Tu su potrebne 1000 volontera, 100.000 kuna. Nije to lako. Znači, možda čak i 5000 volontera za takav poduhvat. A nije opcija da se to ne uspije. Da se ne uspije skupiti potpise jer će biti će kontraefekt. Zapravo će učvrstiti legitimitet Bandića. Tako da, SDP je nekorektno napucao tu loptu. Međutim, unatoč tome mi svi iz oporbe razgovaramo s njima i stavljamo sve svoje resurse koje imamo na to. I onda ćemo doniti odluku da li zajedno
da li možemo ići u to, to jest da li će to biti uspješno. Kad kažete da je vrijeme da vi postanete gradonačelnik Zagreba, uvažavate li mogućnost da će se prije tih lokalnih izbora koji bi trebali biti sljedeće godine možda stvarati neka zajednička oporbena platforma iz koje biste onda vi izletjeli? Dajte to objasnite. Dakle, dozvoljavate li da neko drugi osim vas bude predstavnik ovo je sada Zagreb je naš. Naravno, međutim, znači ono što u svakom slučaju je bitno jest da probamo kao oporba doći do zajedničkog kandidata u prvom krugu. Ima više razloga za to. Psihološka prednost koja pobjedi u prvom krugu, kad ulazi sa tom prednosti Bandić u drugi krug, ima psihološku prednost. To se vidjelo na zadnjim lokalnim izborima. Ako hoćete, to se vidjelo i na predsjedničkim izborima sa Zoranom Milanovićem u odnosu na Kolindu Grabar-Kitarović, gdje se raspršili glasovi sa Miroslavom Škorom. Dakle, mogli biste zatomiti svoj ego? Apsolutno, apsolutno. Znači, nama je bitno prije svega da proba doći do dogovora u prvom krugu, da se Bandića na najsigurniji način makne sa vlasti. Bili vam bilo draže da Bandić ode? Mogu samo završiti. Završite samo sekundu. Bili vam bilo draže da Bandić ode na temelju rezultata izbora ili da ode zbog eventualne neke presude koja mu prijeti? Iskreno, ja smatram da za ovu zemlju i za ovaj grad je nužno da Bandić izgubi na izborima. Ja mislim da je to potrebno za katarzu ove zemlje i ovog grada. Bez obzira na sve druge scenarije koji postoje, od bijega u drugu državu, nekih sudskih procesa koji će se završiti, možda čak i uhićenja zbog nekih novih sudskih procesa, bolesti, njegove ostavke, što god su drugi scenariji, da ne ide na nove izbore, ja bih htio da ide na nove izbore i htio bih da na tim izborima izgubi i nadam se da ću ga ja upravo u tome pobijediti. Prekinuo sam vas. Pa da, htio sam reći što se tiče prošle situacije. Znači, ja mislim da oporba treba pokušati doći do zajedničkog kandidata. Međutim, ako to iz bilo kojih razloga neće biti moguće, onda je najmanji minimum je zapravo da u drugom krugu se podrži onog tko će ići sa Milanom Bandićem u drugi krug iz oporbe. To nije bio slučaj na zadnjim izborima. Na zadnjim izborima primjerice Sandra Švaljek nije podržala Anku Mrak-Taritaš koja je ušla u drugi krug. Znači, to mislim da je neki minimum dogovora koji treba biti u oporbi, a po mogućnosti da dođe do zajedničkog kandidata. Ja smatram da Zagrebu treba prije svega, znači, na neki način treba mu novi početak, trebaju mu novi ljudi, treba mu nove ideje za novo vrijeme. Što ako I digitalizacija, evo da. Da pozdravim Tomislava Karamarka koji me uhićivao prije 10 godina u Vašarskoj ulici. Nadam se da će se kandidirati ipak na ovim unutarstranačkim izborima, da se poslužim njegovim rječnikom, njegovog mentora, ne znam da li bi piškio ili kakio, sad se tu nešto premišlja. Za meni bi to bilo osobno zadovoljstvo da se kandidira, jer evo, mogu samo, ovi unutarstranački izbori u HDZ-u su mi zanimljiviji od Netflixa, iskreno. A recimo, što bi bilo da se na izborima za gradonačelnika Zagreba kandidira Dario Juričan? On u ovom trenutku ima veliki kapital u svojim rukama. Pa vidjet ćemo da li će doći do toga. Znači, ja ne znam da li su mu to ambicije. On je stvarno razgolitio cara na vrlo jedan inteligentan i duhoviti način. Dao je veliki doprinos zapravo ovoj šteti koja je Bandiću nastala i zašto on danas na podu. A vidjet ćemo onda koje su mu ambicije. Kažem, znači, za sada sve ove osobe koje ste spomenuli imaju samo ambiciju i želju da se kandidiraju, ali nitko to još nije napravio. Nitko još nema ni podršku svoje stranke, a kamoli da onda da je počela službena kampanja. I za razgovore ja mislim da ima još dovoljno vremena tko će biti taj kandidat ili ti kandidati. Ono što je meni bitno, da sada, kada je Bandić na podu, zato, među ostalim i zato što je oporba vrlo dobro radila zajednički svoj posao, zato što smo se koordinirali, zato što smo surađivali, meni je bitno da taj rad se nastavi u Skupštini, a ne da krenemo u prepucavanje ko je bolji, a tko je lošiji kandidat koji treba izaći na megdan protiv Milana Bandića. Ako, hipotetički razgovaramo, biste postali vlast u Zagrebu, kako biste jednostavno došli do situacije da vas javnost ne doživljava isto kao Bandića i HDZ, to jest kao klijenteliste? Jer sustav razdiobe vlasti, kada si
u situaciji da je obnašaš je takav da jednostavno na neke pozicije moraš postavljati ljude od svog povjerenja. A to će onda svi nazvati klijentelizmom. Naravno, vi ćete meni sada reći više javnih natječaja, pa na tim javnim natječajima neka pobjedi najbolje. Međutim, ne možete na sve pozicije postavljati ljude temeljem javnog natječaja. Neko mora biti osoba od povjerenja Tomislava Tomaševića. E, i odmah će reći, aha, gle, uhljebio je svog. Kako izbjeći to da kad si na vlasti, da te ne doživljavaju kao klijentelista? Pa dobro, za početak, ja mislim da je baš prednost Zagreb i naš. Što smo mi nekako se pojavili potpuno izvan ovih postojećih stranačkih struktura i stranačke scene. I imamo jako puno novih ljudi, ali s druge strane nemamo nikakve dugove prema kadrovskim rješenjima gdje moramo zaposliti cijelu svoju stranačku vojsku za razliku od svih drugih ovih stranaka etabliranih. Tako da mislim u tom smislu da imamo prednost da možemo doista na javnim natječajima iskoristiti sve što ovaj grad može ponuditi od dobrih resursa. Znači ljudi koji su kompetentni, koji imaju iskustvo u upravljanju, koji imaju nekakvu povijest da ih niko nije kupio, da nisu radili nikakve nepravilnosti u poslovanju i da doista možemo na taj neki način iskoristiti najbolje što Zagreb može pružiti. S druge strane, naravno da za neke pozicije su naravno političke i mislim da u tom smislu i ovaj zakon i sa tim pročelnicima do neke mjere fingira. Znači, svi znaju, zapravo traže se stručnjaci, ali ti stručnjaci moraju odgovarati gradonačelniku, on ih može otpustiti. Znači, to su zapravo gradski ministri. Po meni je onaj stari sustav gdje su se gradski ministri i gradonačelnik birali u skupštini, znači kao što se bira vlada i premijer u Saboru, je bio puno bolji i tu se nije fingirala nikakva ne znam, neutralnost. Jer naravno da pročelnici uvijek odgovaraju, pa evo možemo to vidjeti. Oni uvijek odgovaraju gradonačelniku, on ih bira, on ih postavlja i sada fingirati da je to nekakva autonomija je jednostavno nema smisla. S druge strane, što se tiče recimo Zagrebačkog holdinga... Jeste li vi metla ako dođete u Zagrebački holding? Da se figurativno izrazim. Pa ne, u svakom slučaju, prva stvar... 11.500 ljudi, ako gledamo Zagrebački holding plus Z plus Zagrebački Velesan koji su nedavno izdvojeni iz Zagrebačkog holdinga. Znači, prva stvar koju trebamo napraviti jest revizija opće poslovanja. Znači, vidjeti kakva je opća situacija, vidjeti onda isto tako kakvi su kadrovi postavljeni, kako rade svoj posao. Po meni, svatko ko sada radi treba dobiti svoju šansu da se prilagodi na novi sustav. Pa i oni koji nisu dobro radili svoj posao ili oni koji ga uopće nisu radili. Kad sam bio ali na sastanku... Ajde da vam, zapamtite opet što ste htjeli reći, ali moram vam konkretno pitanje postaviti, tiče se toga. A aktualno je. Ovaj tjedan suđenja za afere u Zagrebačkom holdingu iz prve ruke na sudu dvije žene koje su bile u prilici da zapošljavaju nekog kažu zapošljavale smo bez ikakvog kriterija i po naputcima. Postanete vlast. One su spomenule 15 osoba. Što ćete napraviti s tih 15 osoba? Ponavljam. Ja mislim da, kao prvo, znači ova neka priča oko toga da se treba smanjiti broj zaposlenih, da je to sve prenapuhano, pa u negdje je, ali u većini slučaja nije. Znači, vi za kvalitetne usluge trebate imati ljude koji će ih odraditi i u svim komunalnim poduzećima. Znači, meni je prije svega bitno da ljudi za najveći prirez koji plaćaju u Hrvatskoj dobiju kvalitetne usluge. S druge strane, ne mogu ni obećavati, budući da je situacija sa dugom od milijardu kuna, da će odmah, ne znam, cvjetati med i mlijeko, nego će se prvo morati doista vidjeti ko šta radi, ko je uopće obrazovan, za šta. Znači, prije svega bih rekao da ovaj višak radnika, koji sigurno postoji u nekim poduzećima poput čistoće, on nije na terenu. To nisu vozači kamiona. To su prije svega savjetnici na izmišljenim fiktivnim mjestima, prvenstveno u upravi tih poduzeća. I taj dio, ukoliko se znači, ti ljudi neće moći prilagoditi na novi sustav, postoje različiti instrumenti kao što su nove sistematizacije itd. I znaćemo se s time nositi. Međutim, kad sam pričao primjerice sa gradonačelnicom... Oprostite, te ljude štiti kolektivni ugovor, štiti ih i zakon o radu. Kažem, postoje načini kako se... Prije svega, svatko mora dolaziti na posao. To je minimum. Znači, čak se ni to ne dešava sada. Ljudi su plaćeni za nešto, uopće ne dolaze na posao. Ali ono što hoću reći, da iskustvo, recimo, Barcelona i Madrida, koji su nama nekako kao Zagreb i naš najveći uzori, tamo su slične političke platforme došle na vlast. Nakon 30 i više godina iste vlasti ili socijalista ili konzervativaca. I njihovo iskustvo, kad sam pričao sa gradonačelnicom Barcelone, je bilo da je
unatoč tome, veliki dio, velika većina ljudi se jednostavno prebacila na novi sustav i radili su svoj posao. I radili su ga kvalitetno. I dapače, mnogo ljudi sada, to vam mogu reći iz osobnog iskustva, jer vidim te ljude na odborima, idem po poduzećima gradskim, na sastanke i tako dalje, veliki dio ljudi mi prilazi i kaže da ne može raditi svoj posao, da ne mogu ostvariti neke kvalitetne projekte. Podržava me, daj mi neke tajne dokumente iznutra, upozorava me na odborima na koje stvari koje oni brane ispred gradonačelnika trebam obratiti pozornost, jer gdje se ono zapravo, u kojem grmu krije zec. Znači, na neki način me upozoravaju gdje su zapravo tanke stvari i gdje su neke malverzacije. Znači, ima veliki broj ljudi koji doista žele raditi svoj posao, ali za to nemaju priliku. Recimo, mogu vam reći, meni je potpuno neprihvatljivo da gradonačelnik grada Zagreba se dere na svoje pročelnice. A to je bila situacija prošli tjedan. Svi slušaju u gradskoj skupštini kako na hodniku se gradonačelnik dere na svoje dvije gradske pročelnice. Niko ništa nije napravio. Svima je bilo neugodno, izašao sam na hodnik i onda je stao s time. Mislim, to je apsolutno neprihvatljivo ponašanje. Znači, sada, posebice sada kad vidi da gubi tlo pod nogama i da je gotov, on je jednostavno potpuno nepodnošljiv i za svoje najbliže suradnike. Mislite li da, dobro, on se od uvijek derao, koliko znamo, mislite li da... Ali sad, vjerujte mi, sad da se dere usred skupštine pred medijima, pred svima, to je stvarno poniženje. Kogod da su ti pročelnici, to je poniženje i apsolutno neprihvatljivo ponašanje. Za jednog gradonačelnika... Mislite li da je Milan Bandić svjestan da gubi tlo pod nogama, kako vi kažete? Da li on to doživljava tako? Izjavili ste prekjučer na N1 da je on mačak s 9 života, ali da je trenutno živi 9. Ne mislite da ti života više? Ne mislim. Znači, apsolutno sam uvjeren. Gup je pao ne zato što je HDZ to htio, nego zato što je HDZ bio prisiljen na to. Zato što je gradonačelnik postao toksičan i taj Gup je postao toksičan. Nakon 31.000 primjedbi, nakon ujedinjene struke, nakon 20.000 građana koje su udruge, građane i inicijative izvukle na prosvjed na Trgu bana Jelačića, jednostavno nije bilo opcije da čak i HDZ, takav kakav je, proguta to, a posebice onda pred unutarstranačke izbore. A posebice znajući da se Plenkoviću i Miro Kovač i Milijan Brkić su se izjasnili da treba glasati protiv GUP-a, jednostavno to Plenković nije mogao progutati. Mislim, to nije završeno. Mislite da će se u nekoj bližoj budućnosti HDZ riješiti Milana Bandića? I kao koalicijskog partnera na državnoj razini. Ja mislim da će ga se naravno riješiti kad im više neće trebati. Znači, ovo je čisti brak iz računa, kad im više to neće trebati, riješit će ga se. Pa zapravo i sada možemo reći da nakon GUP-a, znači ovi svi spinovi da je to sve dogovoreno, igrokaz, malo sutra. Znači, sad je zapravo situacija kao nekakav hladni rat. Imamo s jedne strane Bandića, s druge strane HDZ. Ne mogu spaliti sad ni jedni ni drugi nuklearni projektil jer će doći do obostranog uništenja. U onu najavljenu odmazdu Bandića ne vjerujete? Ne u odmazdu iz perspektive... Prema kadrovima HDZ-a? Ne u odmazdu iz perspektive pada vlade, jer on to vjerojatno ni ne može napraviti. Dobro. Ali iz perspektive ovih pozadinskih... Znači, to je hladni rat. Nema frontalnog rata. Nego se u pozadini odvijaju operacije i krenula je već. Znači, sjeća glava, odnosno kadrova HDZ-a u Zagrebačkom holdingu i na to će se HDZ itekako osvetiti na način da će usporavati projekte grada Zagreba na državnoj razini i imat ćemo vjerojatno takav, znači, hladni rat još jedno vrijeme između HDZ-a i Bandića, dok HDZ ili u potpunosti ne procijeni da im Bandić više ne treba i onda će ga se jednostavno riješiti, ili dok ipak možda ne shvate da im je jednostavno nije šteta možda ipak podržati GUP iz sljedećeg pokušaja, ali ja sam uvjeren da će im to biti ogromna šteta pred parlamentarne izbore. Uz pretpostavku da postanete gradonačelnik, surađujete li s tvrtkom Petra Pripuza za odvoz otpada? Ono što se desilo zapravo za vrijeme Milana Bandića je da jako veliki broj komunalnih usluga koje gradske firme mogu raditi i trebaju raditi se zapravo privatiziralo, outsourcalo privatnicima i to na način da primjerice tvrtke poput tvrtki Petra Pripuza zapravo imaju monopol. Mi čak i kad imamo taj sudski proces koji se vodi oko glomaznog otpada, cijene, direktne pogodbe, i dalje imamo situaciju da kad grad Zagreb raspiše javni natječaj, da se jedino na njega za različite kategorije otpada jave tvrtke Petra Pripuza. Što je alternativa? Pa alternativa je da jednostavno to su poslovi koje mogu raditi gradska poduzeća. Znači, nema nikakvog razloga da ako je to prirodni monopol, da taj prirodni monopol postane privatni.
I onda da privatno poduzeće koje ima slobodu u potpunosti diktirati cijene za grad Zagreb, to i radi. Znači, to nema nikakvog smisla, to nema skoro nigdje ni u jednom europskom gradu i zašto bi onda bilo u Zagrebu. I zato jednostavno ne možemo dozvoliti taj monopol, nego trebamo vratiti te... Znači, mogu vam dati bezbroj primjera. Kako se htjelo, recimo, pražnjenje septičkih jama rade privatne poduzeće. Mi smo godinu dana blokirali to u Skupštini. Znači, imate nekoliko desetaka tisuća ljudi koji u gradu Zagrebu i dalje nemaju javnu kanalizaciju u 21. stoljeću. I onda još ne samo da nemaju kanalizaciju, nego im onda još privatne tvrtke nekoliko puta više naplate tu uslugu, zato što, iako tu istu uslugu može raditi i gradsko poduzeće vodoopskrba i odvodnja. Znači, to jednostavno nema nikakvog smisla. To se namjerno radi, to je nepravedno prema tim građanima. Mogu vam dati primjer isto u ZET-u. Sve više i više se popravljaju tramvaj i posebice autobusi izvan nekakvih radionica koje su bile dio tih komunalnih poduzeća. Vraćaju se non-stop nakon 6 mjeseci isti autobusi, ponovno pokvareni. Znači, jednostavno, to su prirodni monopoli i treba naći dobar način da se upravlja tim poduzećima. Ako mogu drugi gradovi, može i Zagreb. Ako u Parizu, primjerice, su vratili... Znači li to da bi vi sve poslove koji su outsourcani da biste vratili pod okrilje holdinga? Pa one poslove za koje apsolutno postoje monopol, da. Apsolutno. Zato što će to sigurno biti na kraju jeftinije za građane grada Zagreba i to će sigurno dovesti do kvalitetnije usluge. I to je trend svugdje u Europi. Imate čak recimo u Parizu koji je privatizirao uslugu vodoopskrbe. Vratili su tu uslugu nazad u javne ruke. Međutim, ono što se radi, znači, i to je nešto što želim u Zagrebačkom holdingu, to želim isto tako primijeniti i na nacionalnoj razini, je promijeniti kako se upravlja javnim poduzećima. Zašto bi se javnim poduzećima upravljalo oko sada, da su to bankomati stranaka, da se namještaju javne nabave preko privatnih poduzeća koje ponovno financiraju iste te stranke na izborima? Znači, to jednostavno ne mora biti tako. Postoje modeli u Parizu, primjerice u komunalnim poduzećima, u nadzorne odbore su stavili predstavnike korisnika, građana, koji su, imaju najveći interes i da im bude kvalitetna usluga, da im bude jeftina usluga. Poslovnih korisnika, industrije, nezavisnih stručnjaka različitih, sindikata, radnika, znači različitih društvenih skupina koje imaju interes da komunalne usluge budu dobre, kvalitetne, jeftine, pouzdane, a ne samo stranke koje imaju neke svoje partikularne interese. Znači, mislim da treba raširiti kontrolu koju politika ima, izvršna vlast, uključujući u holdingu. Ja ne vidim nikakav razlog zašto u Skupštini Zagrebačkog holdinga ne bi bili predstavnici zastupnika iz Gradske skupštine i pozicije i opozicije. Naravno u omjeru, ali sada da samo gradonačelnik može upravljati poduzećem od 5 milijardi kuna prihoda, koje je jedno od najvećih poduzeća u Hrvatskoj po broju zaposlenih, i sami ste rekli oko 11,5 tisuća zaposlenih, je potpuno suludo. To je isto problematično za zakona i zakonodavnog okvira koji i HDZ i SDP pišu tako u zadnjih 15 godina da stvaraju lokalne moćnike. I to je problem ne samo Zagreba, nego svih gradova u Hrvatskoj. Dobrim dijelom moć gradonačelnika Zagreba, odnosno ne dobrim, nego najvećim dijelom, se temelji na velikim novcima koje ima. Velike novce dobiva zbog velikog prireza. Zauzimate li se za smanjenje prireza? I sami ste ovdje konstatirali da je... Najveći u Hrvatskoj. Tako je. Zauzimate li se za smanjenje prireza? Bilo bi potpuno neodgovorno od mene da sada najavim smanjenje prireza, a ne znam ni zapravo šta ćemo sve naći u blagajni jedno kad preuzmemo vlast. To neće biti kosteri u ormaru, to će biti grobnica kostiju, groblje kostiju, arheološki muzej. Neovisno o tome što nađete. Znači prvi cilj je stabilizirati financije. Mi sada imamo milijardu kuna. Znači, ajmo staviti još jednom to u perspektivu. Grad Zagreb ima proračun ko svi proračuni svih gradova u Hrvatskoj zajedno. I unatoč tome je uspio napraviti milijardu kuna rupe. To je proračun grada Splita. Neovisno o tome što nađete... Znači, prva stvar je stabilizirati financije i za taj najveći prirez koji građani plaćaju da imaju konačno kvalitetne usluge, da imaju kvalitetan javni prijevoz, da imaju kvalitetno skupljanje otpada, održavanje javnih zelenih površina itd. To je prioritet. A onda u nekom sljedećem koraku možemo razmišljati naravno i o smanjenju prireza. Ali svako ko će vam sada reći da će smanjiti prirez, laže građane u oči. To je potpuno nemoguće na osnovu informacija koje mi dobijemo na kapaljku čak i kao zastupnici u Gradskoj skupštini. Stanje u holdingu je crna kutija. U dogovoru sa bivšim ministrom zdravstva Milan Bandić je gurao projekt izgradnje prvo dječje bolnice u Blatu, a zatim cijele sveučilišne bolnice. Neovisno o tome što nađete u gradskom proračunu, je li to strateški interes Zagreba da se gradi bolnica s ove strane Save? Je.
Je, zato što je potpuno nije... Znači, to stvara jednu nejednakost u pristupu zdravstvenim uslugama da imate sve bolnice zapravo sjeverno od željezničke pruge. Ne od Save, nego od željezničke pruge. Znači, cijeli taj i Novi Zagreb nema ni jednu zdravstvenu zapravo instituciju. I to nije u redu i mislim da iz te perspektive je dobro da u Novom Zagrebu se gradi prvo dječja bolnica, a ideja je onda da se i tamo i drugi odjeli zapravo prebace i da se proširi zapravo djelatnosti kojima će se ta bolnica baviti. E sad, da li je najbolja lokacija točno u Blatu na mjestu nikad završene sveučilišne bolnice, to je drugo pitanje. Za to postoji studija, mislim da je oko 50 milijuna kuna plaćena uglavnom iz europskim sredstvima, koja će pokazati da li postojeći temelji, statika, zidovi mogu zapravo... Da, neki su rekli, neki ljudi koji se bave statikom i koji su sudjelovali u tom projektu, ali ono što da se nije puno promijenilo. Ali ono što mi je potpuno neprihvatljivo je ono što je rekao ministar Kujundžić, gdje je rekao da ne možemo se igrati svako graditi svoju bolnicu na svom brdu, misleći na Srebrnjak. Mislim da samo za to i za ono tumačenje da se Zagreb treba uskladiti sa novim zakonom o zdravstvenoj zaštiti, budući da je upravno vijeće koje je smijenilo ravnatelja Nogala, znači on je to tumačio kao ministar, iako nema na to nikako pravo. Ministarstvo ne može tumačiti zakone kao instruktivan rok. Samo za ovu izjavu u Otvorenom, kad je bio da ne možemo se igrati toga da svako radi bolnicu na svom brdu, jer su dobili, znamo, 60 milijuna eura projekt, vrlo vrijedan, i za ovu izjavu je trebao otići. Po meni, samo za te dvije izjave oko instruktivnog roka i ovo što je rekao za ravnatelja Nogla je trebao otići, a ne samo za imovinsku karticu. Nije najvažnije pitanje ovo koje ću vam sada postaviti. Međutim, mnogi ljudi, opredjeljujući se za svog kandidata na bilo kakvim izborima, lokalnim ili državnim, rukovode se i tim kriterijima. Pitanje je sljedeće. Ako postanete vlast, ako ćete imati recimo u gradskoj skupštini većinu, vraćate li Trg maršala Tita? Pa rekao sam to već jednom kod vas. Ako vjerujem da će to druge stranke pokrenuti i ako dođe do te inicijative, mi iz lijevog bloka ćemo glasiti za. Međutim, hoće li to meni biti prvi potez? Naravno da ne. Imamo puno bitnih problema od trgova, fontana i spomenika i već mi je stvarno toga dosta. Znači, raspadaju se mostovi, u vrtićima nema dovoljno pomagala, niti igrački, prenapučene su te opće vrtičke grupe, curi 50% vode iz vodovodne mreže i sigurno javni prijevoz je u stanju kakvom je. To su mi prioriteti. Znači, kako unaprijediti kvalitetu života za većinu ljudi u ovom gradu. A to se neće napraviti kroz neke reprezentativne projekte kao što je primjerice spomenik domovini koji košta više od 30 milijuna kuna, košta više po metru nego Pelješki most. Znači, to su po meni krivi prioriteti. Kako bih vas uveo u temu GUP, o čemu smo snimili kraći prilog, pitanje koje se tiče GUP-a sasvim je konkretno, zanima neke od stanovnika Zagreba, konkretno na naselju u Savici. HDZ je kao jedan od uvjeta da podrži GUP istaknuo i to da se treba graditi crkva na Savici, o kojoj, dakle Savica je jedno zagrebačko naselje, o kojoj je već bilo dosta prije riječi. Mislite li da se treba graditi crkva na Savici ili ne? Vi ste postali poznati po tome što ste spriječili izgradnju jednog, kako bi to nazvali, rekreacijskog nekog centra na Savici ili što već. A imali ste akciju... Mislite o plastičnom parku? Pa dobro, da, kako to nije nazvali? Rekreacijski centar. Inicijativa koja je nastala tamo je bila protiv gradnje crkve u parku. Na toj lokaciji. A hoće li se graditi crkva na drugoj lokaciji, mislim da se inicijativa oko toga nikad nije protivila, nego konkretno u parku. A onda ono što se dogodilo je da Bandić, budući da je izgubio tu bitku, se išao osvećivati, pa je onda odlučio on projektirati građanima koji tamo žive park po svojem viđanju i napravio plastični park, počeo kopati tamo da nikog nije pitao, bez ikakvih dozvola, i onda su građani to svojim tijelima zaustavili i to je bilo netom pred lokalne izbore. I da, ja sam sudjelovao u tome jer mislim da građani trebaju odlučiti kakav će im biti park pred zgradom, a ne gradonačelnik. Tema GUP. Maja Sever je porazgovarala malo o tome s ljudima koji mogu odlučivati o GUP-u, a i s nekim stručnjacima. 2,5 minute, nakon toga vraćamo se u studio. GUP je plan koji nam govori o budućnosti, o razvoju prostora u kojem žive građani Zagreba, i mora reći recimo dvije najbitnije stvari.
kako ćemo u budućnosti kvalitetno raditi u gradu Zagrebu i kako ćemo u budućnosti kvalitetno i još kvalitetnije živjeti u gradu Zagrebu. Znači kako ćemo dobro moći otići na kavu, kako ćemo dobro moći otići u kino, kako ćemo dobro imati operu, kako ćemo dobro otići na utakmicu, kako ćemo imati dobar vrtić, školu, zdravstvenu ustanovu. Generalno urbanistički plan, njime se određuju površine na kojima se može graditi, odnosno njihova namjena. Dakle, govorimo o teritorijalnim površinama u određenom gradu i o njihovoj osnovnoj namjeni. Dakle, isto tako se određuje što se može graditi, u kojoj veličini, obujmu, visini i tako. To su oni osnovni parametri generalnog urbanističkog plana. Nijednu riječ nema šanse da iz mene izvučete. Jedno možete kliještima ili pištoljom, a dotle nije došlo. Da napravimo novi GUP grada Zagreba, mi moramo napraviti stručne nove podloge koje će nam precizno reći šta radimo kada imamo tih fiksnih 700.000 stanovnika, kako ćemo raditi dobar posao u gradu Zagrebu, znači treba nam gospodarska podloga kvalitetna i cijeli niz drugih podloga. Onda ćemo iz toga znati iščitati kako da ovaj prostor koji u gradu već imamo, kako da ga oplemenimo, kako da završimo rekonstrukcije Gredelja, Velesajma, na Heinzlovoj klaonice ili Badela. To su prostori koje sigurno moramo rješavati. Naravno da osim toga moramo rješavati prometnu infrastrukturu, moramo riješiti prelaze dodatne preko Save, moramo riješiti promet kroz centar grada, odnosno napraviti ga da zaobiđe centar grada i prestane opterećivati ta područja. Generalni urbanistički plan budućeg Zagreba trebao bi sadržavati sve one bitne elemente, a to su isto tako savjetovanje s javnošću, uzeti sve one bitne elemente koje se tu nalaze na način da se one prijedloge i primjedbe koji su svrsishodni da se uvrste. Isto tako se treba uzeti u obzir stručna mišljenja. A kažem, ono što je bitno za naglasiti, u gradu Zagrebu živi 790.000 ljudi otprilike po zadnjem popisu stanovništva i nikad nećemo imati jedinstvena mišljenja oko bilo čega. Međutim, za neko kvalitetno rješenje trebamo uzeti široku javnu raspravu, poslušati sve i na temelju toga donijeti jedno kvalitetno rješenje. Kada će GUP opet? Molim? Kada će GUP? Sukladno zakonskoj proceduri u najkraćem mogućem roku. Pred izbora? Odgovorio sam, hvala vam lijepo. Kao što vidite, Milan Bandić je odgovorio na pitanje, a isto pitanje i vama. Postavljam, dakle, generalni urbanistički plan. A što mislite, hoće li doći u petom mjesecu neizmijenjen na dnevni red Skupštine ili će Milan Bandić, koji, kao koji sami kažete, ima 9 života, ipak shvatiti da ga ne može gurati kao takvog? Neće on to nikad shvatiti. Ne? Ne, on vjeruje da je besmrtan, tako da on ne vjeruje da ima 9 života. Mm-hmm. On vjeruje da je besmrtan i da će biti gradonačelnik grada Zagreba vječno. Ali neće. Očito je iz ovih izjava, kao prvo da ide GUP, ajmo reći KUM 2 ili GUP 2, kako god hoćete, i očito je iz ovih izjava da su oni čak i izgubljeni, da ne znam šta govore, jer su dali 3 izjave kontradiktorne u 2 dana. Gradonačelnik i njegove zamjenice. Znači, po jednoj verziji ide neizmijenjeni GUP po poslovniku najranije što može, a to je nakon 3 mjeseca, znači u svibnju. Po drugoj izjavi idu još neke izmjene u postojeće proceduri, da. Znači možda uvrštavanje tih HDZ-ovih amandmana ili nešto slično. A po trećoj varijanti ide potpuno novi GUP koji se treba pokrenuti procedura sa novom odlukom Skupštine, onda idu nove stručne podloge i ja doista ne znam na koji foru to može biti javna rasprava već do ljeta. Međutim, mi smo spremni za bilo koji od tih scenarija, znamo da on neće stati, on mora pokazati da nije izgubio finalno i da i dalje će to gurat. Mi ćemo biti na to spremni. Ja vjerujem da će građani, ako GUP se ponovno vrati na dnevni red, okupi se još u većem broju na Trgu bana Jelačića i vjerujem da će to biti još veći zalogaj za HDZ i to ne više pred unutar stranačke izbore, nego pred parlamentarne izbore. Pa ako žele imati ono potpunu devastaciju u 4 izborne jedinice u Zagrebu, samo neki izvole. Ne mislite li da bi možda Bandić mogao do završetka parlamentarnih izbora jednostavno tu temu na neki način staviti ad acta, pa onda... Ne može si on pomoći. On je pretvrdoglav i u tom smislu smo vrlo slični. Pa znam, ali evo, i sami ste rekli na primjeru, jednom malom primjeru u naselju Savica gdje nije uspio izgraditi... Ali dalje prijetio. Je prijetio, ali mislim odustao je toga. Vidio je da ne ide.
Pa nisam siguran da je vidio da ne ide, nego čeka drugu priliku. Jer pazite, i zadnji puta je to radio netom pred lokalne izbore. To je za njega nekad i način za mobilizirati svoje birače, za biti stalno u centru pozornosti, neka njemu konflikt odgovara. Tako da nisam siguran da je ta priča sa Savicom gotova. Ja i dalje ne bi se čudio da se to ponovno obnovi ta priča, pa čak možda i pre sljedeće lokalne izbore. Što? Znači, on jednostavno ne može stati jer mora. Jer je sad definitivno toliko je slab, toliko je na podu, da ne može si, on mora promijeniti tu percepciju, on mora to pokušati izgurati do kraja ili je gotov. Za gledatelje koji nisu iz Zagreba i toliko aktivno ne prate tu situaciju oko generalnog urbanističkog plana, možete li u tri rečenice reći što ne valja sa tim planom i zašto ste vi tako rezolutno protiv njega, koji gura Milan Bandić? Pa prva stvar je taj zagrebački Manhattan koji je dogovorio bez znanja, bez dozvole skupštine, putom u Dubai, sklopio memorandum o sporazumijevanju sa tvrtkom Eagle Hills. To je ista tvrtka koja radi luksuzne stanove u Beogradu. Tamo se pola grada isto tako diglo na noge. Nažalost, ih nisu uspjeli spriječiti. I znači, daje se zapravo područje hipodroma, znači velika zelena površina uz samu rijeku Savu, zajedno sa područjem Velesajma. To je skupa 1.100.000 kvadrata, najveće zemljište zapravo opremljeno u gradu Zagrebu, poklanja se investitoru za gradnju luksuznih stanova uz samu rijeku. Znači to je inače prostor koji su svi urbanisti uvijek ostavljali za centralni park, ajmo to tako reći. Znači ne zagrebački Manhattan, nego Central Park, ako baš hoćemo gledati New York kao primjer. Što mislite, bili Zagreb, niste urbanista, ali bili Zagreb trebao imati... To je jedan od problema, naravno ima ih hrpa još. Bili Zagreb trebao imati na nekom drugom mjestu nešto kao city, dakle nešto kao financijski city? Ima puno zemljišta od Gredelja, od Zagrebčanke pa nadalje koji ono, ništa se na njima ne realizira. Znači, možemo mi realizirati, mi trebamo realizirati različite sadržaje. Pa isto tako i što se tiče Velesajma, pa nisam ja protiv gradnje na Velesajmu. Znači, tamo je jednostavno, vjerojatno, 1/4 postojećih kapaciteta Velesajma je dovoljno za njihovu djelatnost. 3/4 se može projektirati za nešto drugo. To mogu biti socijalni stanovi, to može biti kampus za studente, to mogu biti nekakvi možda i muzeji, možda i kongresni centar, nekakve javne ustanove, park itd. Međutim, to treba, šta su potrebe, šta građani žele, treba pitati same građane. Grad Zagreb je platio studiju za zagrebački Velesajam, koja je rekla šta bi tamo se moglo raditi. I ništa se po tom pitanju nije dogodilo. Onda se otišlo u Dubai, pitalo se investitora šta bi on tamo i na temelju toga se naknadno mijenjao generalni urbanički plan i mijenja se namjena i za hipodrom i za Velesajam. E sad pazite, imate javni natječaj od 15 dana za investitore sa nevjerojatno visokim kriterijima, ogromnim investicijama koje su morali imati u zadnjih 5 godina. 15 dana im dajete rok za to zemljište. Napravite povjerenstvo 3 dana nakon isteka roka. To povjerenstvo se sastane, odabere upravo ponudu tvrtke Eagle Hills i nekoliko dana nakon toga je već gradonačelnik sa 6 pročelnika u Dubaju na sastanku sa gradonačelnikom Dubaja, sa vlasnikom tvrtke Eagle Hills i potpisuje memorandum. I sad neka me netko proba uvjeriti da to nije bilo od početka dogovorena stvar. I zbog toga, a mi ne znamo šta su oni dogovorili. Mi samo možemo vidjeti što piše u memorandumu. Ali mi ne znamo šta su oni dogovorili, ali očito su dogovorili nekakvu gradnju koja se ne može raditi po postojećem GUP-u, jer da nisu, onda bi ostavili postojeću namjenu i za hipodrom ili i Velesajam. Očito je potrebna veća izgradnja nego što dopušta postojeći GUP i zato su ga išli naknadno mijenjati. Da nisu, GUP bi odavno već prošao. On ima i druge štetne elemente. Znači, rekao sam već, ukida se zona zabrane izgradnje javnih garaža. Znači, to nisu garaže za potrebe stanara Donjeg grada, to su garaže za posjetitelje. Povećava se zapravo mogućnost izgradnje unutar donjogradskih blokova, čak i neboderi pod određenim uvjetima se dozvoljavaju. To znači imamo još veću izgradnju na području samog centra sa omogućavanjem novih javnih garaža i novih automobila koji dolaze u centar grada. Znači, mi na prostoru jednog povijesnog središta hoćemo izgraditi 3 grada. To je jednostavno, to je suludo. Znači, svi gradovi rade policentrični razvoj, pokušavaju različite sadržaje staviti širom cijelog grada, smanjiti tako prometne gužve. Mi sve hoćemo nagruvati u centar jer će tako neko najbolje zaraditi. Zadnjih 12 minuta emisije pokušat ćemo se prebaciti malo na razinu države, malo da mi bistrite politiku na ovoj nacionalnoj razini.
S obzirom, već smo nešto i pričali, imamo ove godine parlamentarne izbore. Kako ocjenjujete novo nastalu popularnost SDP-a i mogućnost da pobjedi na izborima SDP i eventualno postane Davor Bernardić premijer? Pa to je nešto dobro za Hrvatsku. Pa mislim da je popularnost SDP-a više znak katastrofalnog stanja u HDZ-u nego nečega što SDP dobro radi. Mislim, pa pola vlade im je moralo otići zbog različitih afera i to prije svega sa imovinskim karticama, a ne zbog katastrofalnog stanja u njihovim resorima. Tako da na valu toga, jednostavno ja mislim da SDP raste, ali Bernardić je unatoč tome po meni i neuvjerljiv i bljed i SDP i dalje ima po meni stare ideje i stare ljude i ne znam zašto očekuju nekakav drugačiji rezultat od onog kojeg su imali. Ali evo, vidjet ćemo. Znači, mi u svakom slučaju smatramo da SDP se udaljio zapravo od svoje socijaldemokratske neke pozicije. On ne predstavlja niti lijevu pravu poziciju, niti zelenu poziciju. Tamo nema ničega niti lijevog, niti zelenog. I mislim da konačno u parlamentu Hrvatske treba ući akteri koji jesu i lijevi i zeleni. Dobro. Uostalom, to je slučaj u drugim europskim zemljama. Ako i uđete u parlament, dogodi se osvoji vlast SDP, jeste li vi njihov mogući partner u vlasti? O tome će odlučiti... Ili možete reći rezolutno ne? Ne mogu reći ništa rezolutno, zato što o tome odlučuju kod nas članovi. Znači, kod nas članovi odlučuju o svim koalicijama, predizbornim, postizbornim koalicijama. Dobro, ali da vas pitam to za HDZ, vjerojatno biste rezolutno ne, to bi sigurno bilo ne, naravno. To bi naravno bilo rezolutno ne, jer je to nekako u temeljima zapravo naših statuta i osnovnih programskih postavki. Znači, sa desnicom, krajnjom desnicom, koalicije nema. Što se tiče SDP-a i njihovog rezultata na izborima, ajmo pričekati da vidimo. Ovisno je isto tako o konstelaciji, ovisno je o programu, da li se možemo dogovoriti oko nekih točaka. Moguće je isto i čak i opcija poput Levice u Sloveniji, koja nije ušla u koaliciju sa premijerom, nego je podržala manjinsku vlast na temi proračuna, na temi vlade, to jest ministara, a s druge strane dogovorila neke dobre stvari, kao što je povećanje minimalne plaće. I na kraju, kada stvari nisu funkcionirale, jednostavno izašla iz tog dogovora. Znači, postoje različite kombinacije, o tome će odlučiti naši članovi i mi ćemo se dalje zastupati, kao što sam rekao, znači i socijalnu pravdu i ekološku pravdu, jer do sada to nitko od političkih aktera u Hrvatskoj ne radi. Jedna stvar koju većina političkih analitičara zanemaruje, a to je činjenica da bi s eventualnim uspjehom Miroslava Škore, koliko god on uzeo HDZ-u na sljedećim izborima, HDZ vjerojatno dobio mogućeg koalicijskog partnera kojeg do sada nije imao, odnosno je imao u Mostu pa ih je Most izigrao. Koliko je u takvoj situaciji izvjesno, recimo, da će stanje u državi nakon parlamentarnih izbora biti zacementirano mogućom pobjedom desne neke koalicije? Škoro osvoji respektabilan broj glasova, HDZ će uvijek dobiti svojih 25-30%. Pa to je moguće, ali nadam se da taj scenarij se ipak neće dogoditi. Znači, definitivno Miroslav Škoro na neki način trojanski konj zapravo za ekstremnu desnicu i njihov ulazak u parlament. Međutim, mislim da ovi unutarstranački ratovi unutar HDZ-a će dalje nanositi štetu. I ja ipak ne vjerujem da će doći do te neke desne vlasti u Hrvatskoj nakon sljedećih parlamentarnih izbora. Zoran Milanović ima uskoro inauguraciju. Je li to dobro što je on postao predsjednik Hrvatske? Evo, mogu biti i malo indiskretan. Jeste glasali za njega možda? U drugom krugu jesam. Uh-huh. Evo, dobro. Da budem potpuno iskren. Sigurno je bolje da je on pobjedio nego da je pobjedila Kolinda Grabar-Kitarović. Mislim, ja njemu svašta zamjeram i u ovoj emisiji sam više puta govorio i o njegovim potezima i neoliberalnim potezima i potezima koji su bili neekološki, neki projekti koje je on osobno gurao. Svašta mu zamjeram i oko desnice, međutim, definitivno je bio bolji izbor nego Kolinda Grabar-Kitarović. I nadam se stvarno, i mislim da i ova inauguracija koja je skromnija, što mislim da hrvatskoj policiji definitivno više treba i skromnosti, a ne ono bacanje novaca na svakakve gluposti. Mislim da je to jedan pozitivan korak i vidjet ćemo kako će biti predsjednik. I dao bi mu, što se kaže, mjesec, dva, da vidimo njegove prve poteze, a onda će sigurno krenuti i kritika s naše strane na njegov rad. Ko što bi trebalo. Programski ste voditelj Instituta za političku ekologiju. Dajte malo objasnite kakav je to institut, što vi radite. Ja znam, mislim, jer pratim vaš rad, ali mnogi gledatelji ne znaju.
Pa nakon što sam magistrirao u Cambridgeu, sam se vratio i na neki način zajedno s kolegama vidio da fali istraživanja na temama upravo, recimo, klimatske pravde. Da malo pojasnim. Klimatske promjene se ne održavaju na sve ljude jednako. I ne održavaju se na sve regije, na sve gradove, na sve države na jednaki način. I na neki način čak povećavaju u određenom mjeri društvene nejednakosti. Znači, nemaju svi iste resurse da se prilagode na klimatske promjene. Naravno, mi imamo totalnu suludu situaciju u Zagrebu da umjesto da se bavimo prilagodbom na klimatske promjene, Bandić na Cmroku proizvodi na 14 stupnjeva, znači evo današnja temperatura, umjetni snijeg, svoju omiljenu hranu, kako to često naglašava. A s druge strane, dolaze klimatske promjene. Mi ih trebamo naravno ublažiti kroz što manje emisije stakleničkih plinova, ali ih ne možemo zaustaviti. Mi moramo se na njih prilagoditi. U tom smislu je bitno, recimo, ta zelena površina u Savu. Što više zelenih površina u gradu, jer oni zelene površine zapravo apsorbiraju te toplinske udare koje možemo očekivati i smanjuju zapravo temperaturu. U gradovima je uvijek temperatura veća nego u ruralnim krajevima, upravo zbog betona, zbog asfalta. I svaka zelena površina u tom smislu je bitna. Tako da... Znači, vi niste za izgradnju, za pomicanje Zagreba prema Savi. Mnogi kažu i urbanisti da je Zagreb odvojen od Save. Ja smatram da u Savu treba biti zeleni rekreativni pojas. Znači, u smislu da se koristi taj pojas, da se uredi za rekreaciju, za različite sportske sadržaje, ali ne da se tamo grade zgrade. Smatram da je to bitno i za strujanje zraka sa zapada prema istoku. Smatram da je to u konačnici bitno i za klimatsku adaptaciju i poplave kakve sigurno možemo očekivati. Znači, mislim da na Savi se ne bi trebalo graditi. Taj pojas treba ostati zeleni. On je tako u ostalom i predviđeno od strane mnogih urbanista. A što se tiče... I pisao sam za Institut za političku ekologiju. Da, ko to financira, recimo? Različiti međunarodni donatori, od primarno, recimo, i evropski fondovi, imamo znanstvene projekte iz Evropske unije kao što je Horizon 2000, različite partnerske suradnje između Hrvata i Švicaraca, Njemačke nekakve fondacije. Znači, vi tamo plaću zarađujete? Da, ja tamo zarađujem plaću, znači ne puno radno vrijeme, ali ovo što sam u skupštini, naravno, to nije moj profesionalni politički rad. Niko u gradskoj skupštini ne dobiva plaću za razliku od saborskih zastupnika, nego mi tamo dobivamo naknadu po sjednici koja je obično, znači, jednomjesečno. Tako da je to nekakva naknada koja, a ne plaća. Ne može se od toga živjeti. Tako da, a što se tiče instituta, kažem, gledamo na koji način se, recimo, evo, baš istražujemo kako unaprijediti upravljanje javnim poduzećima i zato mnogo znamo o toj temi. Napisao sam dosta knjiga upravo o tome. Napisao sam jednu knjigu o flaširanoj vodi, industriji flaširane vode u Hrvatskoj. Znači, umjesto da mi da u Zagrebu širimo fontane za pitku vodu, da se što manje kupuje zapravo flaširana voda koja je problem i za zdravlje do neke mjere, ali i najviše problem naravno za otpad, za zaštitu okoliša, za emisije i tako dalje. Mi imamo zdravu pitku vodu iz vodovodne mreže i trebali bi staviti u Ljubljani, primjerice, imamo aplikaciju gdje vi možete vidjeti gdje vam je najbliža fontana za pitku vodu, gdje možete u svoju flašu natočiti tu vodu. A kod nas Zavod za javno zdravstvo tvrdi da su takve fontane za pitku vodu ugroza za javno zdravlje. Znači, potpuno ono, super trend u odnosu na najbliže gradove. Ili s druge strane, evo Maribor, grad Maribor ima više solarnih panela nego cijela Hrvatska zajedno. A kamo li Zagreb? Znači, to su, mi stvarno zaostajemo i zato hoću Zagreb uvesti u 21. stoljeće. Mi smo i dalje u 20. stoljeću. Je li ima Milan Bandić nekih dobrih karakteristika? Njegova ostavština ako i ode, premda ga ne treba prerano smjenjivati, je li ima nešto dobro što on ostavio iza sebe? Pa ne znam, baš sam o tome razmišljao. Šta nakon gotovo 200 milijardi kuna kojima je on raspolagao, šta on ostavio iza sebe? Evo recimo, kad pitate nekoga na ulici, šta bi rekao da je ostavština Milana Bandića? Eventualno Bundek, možda Bundek, ali evo, meni drugo ništa ne pada na pamet. Što se tiče njegovih karakteristika... To mi je važno. Okej. Okay. Mislim, jer od karakteristika jedino što do neke mjere mu mogu dati jest da nije elitist. Prezirem političare koji su elitisti, koji žive u svom svijetu odvojeni od stvarnosti nekih prosječnih ljudi koji s njima ne znaju komunicirati, ne žele komunicirati. Iz te perspektive, evo, tomu dajem. Tomu dajem, s time da je to isto pitanje do koje mjere je to stvarno, a do koje mjere je to hinjeno, kad vidimo ove
priča o rezanju etiketa, skupocjenog namještaja i tako dalje. Tako da, koliko je on narodski čovjek, a koliko se takvim zapravo samo prikazuje, je isto tako pravo pitanje. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Hvala i vama. Eto, prošlo je 55 minuta. Za kraj, na nešto smo ovdje i pričali. Umro je veliki režiser Vatroslav Mimica. Zanimljiva stvar je da na najčitanijem našem portalu je bilo 8 komentara, od toga 5 ljudi koji nikad nisu ni čuli za Mimicu, ali su imali nešto za reći. Zašto to govorim? Zato jer će HTV večeras prikazati na prvom programu jedan njegov film Seljačka buna, a nadam se da će na trećem programu i neki omaž njegovih filmova prikazati, zato jer čovjek u svakom slučaju to zaslužuje. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.